ljubci! Dobrodošli u čudesan svijet zmija. Ja sam Eustahije Brzić, najbrža mala stara zmija na svijetu. Pazi kako prestiže moj kamion. Radim to svako jutro da raspletem čvorove svojih mišića. Dakle, vi možda ne primjećujete čvorove na mojim mišićima? Kokoši! A gdje ima kokoši ima i jaja. Ako ima nešto što ne podnosim, to je kajgana. Ovo se zove promašaj. Izgleda da sam prestar za jajelovca. Sayonara, cvijeće je divna stvar, aca. Japanska buba ga voli, aca. I cijeni njegov čar, aca. I srce ga boli i boli i boli, aca, aca, aca. A cvijeće ona voli, aca. Japanska buba prikazati sada umjetnost aranžiranja cvijeća. Potreban je jedan mali dodir do savršenstva. Japanska buba ima vrlo dobar ukus. Hajde da to provjerimo. Dečki, da me mama vidi. Zmija-san, oprosti molim, ali voliš ti sjeckanu klopu? Glupa li pitanja? Naravno da volim sjeckanu klopu. A, tako, vrlo dobro. Stiže tvoja sitno sjeckana klopa. A, za! Zmija-san čini jednu malu grešku. Japanska buba, karate prvak, crni pojas. Oprostite, molim. Sayonara, letim sve dalje, mislim na tebe, čarobni cvijet. Ova luda buba ima da poludi kad me vidi ovdje, jeli? Ti znaš da... tako, Zmija-san postavlja zasjedu. Pa to je nevidljivo. Vrijeme je za iskrcavanje. Zmija-san, jedan kompliment. A zašto ti imaš tako lijepe zube, a? Da te bolje pojedem. Dijeta od japanskih buba loša za zube. Može izazvati karijes. Sayonara, idem u Tokio, aca, vidjet svoju, aca, mamu. Evo me! Evo me! Evo me! Evo! Nema me! Kad sam htio otići u Tokio, vidjet svoju mamu s cvijećem u ruci, sayonara. Ha, znam! Ovo će namamiti ljubitelja trafinčica pravo u moj naručaj. Zdravo te, što ne obratiš koji put pažnju mom smjeru? Tako, ženska japanska buba. Zdravo, Malena. Pođi sa mnom, obožavana. Padnimo u nerazumnu ljubav. Prepustimo se osjećajima. Što je sad? Ne odgovaraš? Tako? Pa ti mene ne voliš. Dobro, gotovo je. Napuštam čitav projekt. Gotovo. Ne napuštaj me, volim te! Mrzim te. Sayonara. Ona voli mene, a ja volim nju. Mi se volimo. Pa sad mi te je već dosta mali. Gonit ću te pa makar do tvog i mog posljednjeg daha. Gdje da sad nađem tog dosadnog insekta? Znam koga ću pitati. Znate li kamo je taj mali nestao? A ti tražiš nebolje Zmijo-san, a? Ne, tražim jednu malu majčnu bubicu. Tako ti misliš na bubu koju si izmlatio ovako? Točno mislim upravo na tu. A znaš da ga nisi smio istući samo tako? Ti si njega trebao istući samo ovako. Hvala na iscrpnim uputama.
To baš nije lijepo od ove voden zmije da gura nos u moje osobne probleme. Drugi put ću se bolje pripremiti. Staru japansku buba izreku. Ni zmije više nisu što su nekad bile. Ispričala mi je